Halid Bešlić se prisjetio svog vjenčanja na Romaniji kada su im tokom ceremonije sklapanja braka stigli nepozvani gosti. Zanimljivu anegdotu sa svoje svadbe Bešlić je otkrio tokom gostovanja u In magazinu. Znači, ovaj izvor Knežak u pjesmi Romanija, to je selo Knežina gdje sam ja. Ja u Sarajevu živim, ali mene otac nije dao da se vjenčam u Sarajevu, nego sam morao ići na selo. Ne pikao meni vjenčanje ako neću tu, znaš. Ja ispuštujem oca, on je glavni, ne možeš ti, dok je živ bio. U nas je tako, dok je stari živ, njegova je zadnja. Nema tu priče. Uvijek je tako bilo, pristio se Halid Bešlić. Vjenčalo su se kod matičara u trošnoj zgradi lokalnog mjesnog ureda. U tom mjesnom uredu vjenčanja, dva godišnje, ljeto je bilo. Prozor je bio otvoren i odjednom ptice dvije, tri dolete. Mi tamo da potpišemo. One su se zaletele, uletele u te prostorije. To je takav smijeh bio, takva zezance da to bilo ludilo, dodaje Halid. Halid Bešlić u braku je sa suprugom Sejdom više od 46 godina. Halid Bešlić je jedan od najpoznatijih pjevača narodne muzike, a njegova supruga Sejda mu je najveća podrška. Njihova ljubavna priča počela u isto vrijeme kad je njegova blistava karijera u svijetu muzike.